pitanje oko jahte ruske koja je bila zapljenjena i onda je naprosto izplovila u sve dokumente. Kako gledate uopće na to provođenje sankcija? Izgleda nigdje u sustavu nije bilo ni zabilježeno da je ta jahta pod sankcijom u Ruskoj. Ma nažalost u Republici Hrvatskoj svaki dan neke stvari iznenađuju da nas više niti ne iznenađuju. Očigledno se dogodio neki propust, ja nisam mjerodavan i kompetentan da ulazim u strukture sustava koji za to moraju brinuti, ali svakako očekujem da u što kraćem roku mjerodavne institucije se očituju o tome, pa da možemo i mi nešto reći o tome. Dobro, i samo još jedno pitanje, čuli li vas da ministar obrane već mjesecima ne predlaže novog šefa vojno sigurnosno obavještajne agencije, ponovno u medijima priča o istragama. Da, to je isto jedna od tema koju treba čim prije staviti na stol. Tu očekujem, naravno, ok, svi smo svjedoci, nažalost, ajde bit ću blag, nedovoljne komunikacije predsjednika Republike, ministra obrane, premijera i svih zajedno pitanja koje su od iznimne važnosti, kako vanjske politike, tako i nacionalne sigurnosti i obrane Republike Hrvatske. Da, čudi me što nema, ali još više bi me čudilo da odmah dođe s nekim prijedlogom s obzirom na sve kako se događalo proteklih mjeseci. Hvala.